ič bingo torta sastojci za koru, 6 jajeta, 100 g šećera, 100 g brašna, 100 g mlevenih flešnika, 1 kašika kakava, 1 kesica praška za pecivo, 2 kašike kulja fil sa plazmom, 300 g mlevene plazme, 250 ml gaziranog soka od pomoranče, 250 g margarina, 250 g šećera u prahu, fil sa pudingom, jedan lemleka mleka, četiri kesice pudinga, sa ukusom vanile, dva margarina, sa ukusom čokolade i pomoran 300 g šećera, u prahu 100 g čokolade za kuvanje pet kašika šećera i još. 300 g jafa keksa, 300 g piškota, 3 kesice krem šlaga od čokolade gazirani sok od pomoranče priprema kora. Odvojiti belanca od žumanaca. Belanca staviti u vanglicu i sa postepenim dodavanjem šećera umutiti u čvrst šam. Dodavati jedno po jedno žumance i penasto umutiti. Dodati ulje i sjediniti. Pomešati brašno i pecivo, pa dodati u testo. Umutiti. Na kraju ubaciti mlevene lešnike i sjediniti. Pripremljeno testo sipati u pleh, vel, 35x24 cm, unutrašnje mere, obložen sa pek papirom. Staviti da se peče. Pečenu koricu izvaditi, ohladiti i odvojiti od pek papira. Koricu staviti na plato za tortu i natopiti je gaziranim sokom od pomoranče. Fil sa plazmom, omekšali margarin umutiti, penasto, sa šećerom u prahu. Mlevenu plazmu staviti u vanglicu i preliti sa gaziranim sokom od pomoranče. Dobro promešati i sjediniti. Umučeni margarin dodati pripremljenu plazmu iz 2 3 puta. Umutiti da se dobije penasti krem. Fil sa pudingom od 1 mleka odvojiti 300 ml, a ostatak mleka zajedno sa pet kašika šećera staviti da provri. Sa odvojenim mlekom razmutiti puding. Kada mleko sa šećerom provri sipati razmućeni puding i skuvati da se zgusne skuvani puding podeliti na dva jednaka dela. U jednu polovinu dodati prethodno na pari otopljenu čokoladu. Svaki deo prekriti providnom folijom i ostaviti da se ohladi. Odvojeno umutiti po jedan margarin sa ukusom čokolade i pomoranđe sa po 150 g šećera u prahu svaku polovinu ohlađenog pudinga spojiti sa pojednim umućenim margarinom. Dobro umutiti, na koricu staviti ceo fil od plazme, ravnomerno ga rasporediti, preko fila poređati jafa keks sa čokoladnim delom na dole, ka filu. Prethodno, preređenja na koru, svaki jafa keks, deo sa keksom, blago provući kroz gazirani sok od pomoranče. Preko Jafa keksa staviti čokoladni fil. Preko čokoladnog fila poređati piškote, prethodno, samo, probučene kroz gazirani sok. Preko piškota rasporediti žuti fil. Na kraju, celu, tortu obilno premazati sa umučenim krem šlagom. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.